Lijepi pozdrav dragi moji, danas radimo heljdoto sa bundevom i gljivama, jesensko jedno jelo od heljde koje će biti brzo gotovo. Za vas nestrpljive, evo jedne brzinske verzije recepta. Najprije ću popržiti luk na maslinovom ulju, dodat ću i gljive, nasickanu bundevu, nakon toga ide i heljda gore, zalit ćemo vodom, dodati začine, poklopiti, a Cook for Me će sav taj posao odraditi za nas u svega 6 minuta. Na kraju ćemo skoro gotovo jelo maltakirati maslacem, dodati još malo parmezana za bolji okus i stvarno dobiti fantastično jedno jelo. A idemo sada i na konkretniji recept. Prije svega Cook for Me uključit ćemo i odabrat ćemo ručnu postavku, zato što ćemo u početnom koraku ovo jelo pržiti, pa odaberemo i tu funkciju da se on polako zagrijava. Jelo ću raditi na maslinovom ulju, pa ću odmah dodati i maslinovo ulje da se zagrije. A na zagrijano ulje za početak ću staviti jednu glavicu nasickanog luka. Luk ćemo kratko popržiti. A na poprženi luk prvo ću dodati nasickane šampinjone. Par minuta šampinjone pržiti uz miješanje. A na kratko popržene šampinjone dodat ćemo i bundevu narezanu na sitne kockice kako bi se što prije i ona termički obradila. Sada sve skupa promiješamo i ostavljamo da se polako sve skupa upržava, a odmah u ovom koraku sve ćemo i začiniti. Znači dodat ću sitno sjeckani suhi glasac, može biti i svježi. I mješavina mediteranskih začina. Dodajemo i sušeni češnjak, može biti i svježi pa sitno nasjeckan i protisnut, i nešto malo bijelog vina. Sada ćemo pustiti da vino potpuno ispari. Dodat ćemo mješavinu biljnog začina, posolit ćemo u ovom trenutku i popapriti. Promiješamo sve skupa i sada je vrijeme da dodamo heljdu. Heljdu prije dodavanja u jelo trebamo dobro isprati u nekoliko voda, znači ispiremo je tako dugo dok nam voda ne postane skoro bistra. Promiješamo sve skupa i dodamo vode toliko da prekrije sve sastojke. Sada je vrijeme da Cook for Me odradi svoj posao. Uključujemo funkciju brzoga kuhanja, odabiremo 6 minuta na tajmeru jer to će biti sasvim dovoljno da se ova količina heljde lijepo ukuha. Trenutni početak neka bude. Zatvaramo ga i sačekamo da on odradi sav svoj posao. Nakon 6 minuta Cook for Me završio je sa svojim radom. Otklopimo, promiješamo. I sada ćemo odabrati opciju laganog samokrčkanja kako bismo u ovome završnom trenutku dodali maslac, znači ide maltakiranje maslacom kako bismo dobili posebno jednu finu kremoznost našeg heljdota. A u ovom ćemo trenutku dodati i parmezan. Sve skupa promiješamo i samo sačekamo još jedno 2 do 3 minute da se sve skupa otopi i lijepo poveže. I u ovome trenutku naš je heljdoto sa bundevom i gljivama gotov. Jako se lijepo to sve skupa povezalo. Morate imati na umu kada radimo ovakva jela u Cook for Me-u da na kraju moramo obavezno dobro promiješati kako bi se svi sastojci fino prožili. Pogotovo kada imamo ovako komadiće bundeve, jer miješanjem bundeva će se taman dovoljno onako raspasti, nije previše kuhana, da poveže sve sastojke savršeno fino. Jako jedno fino jelo uz Cook for Me gotovo u taj tren. Nadam se da ćete ga što prije napraviti i vidimo se naravno neki sljedeći put. Lijepi pozdrav svima!